Kolovoz je protekao u nešto mirnijem tonu, ako uzmemo u obzir ekonomske objave kao i dinamiku na obvezničkim tržištima. Obveznice najrazvijenijih država eurozone bilježile su stagnaciju ili blagi pad, dok je zamijećen apetit za obveznicama država u razvoju te država CI regije čije su cijene rasle. Predsjednik Američke centralne banke Powell je pred kraj mjeseca održao svoj dugo očekivani govor. S pažnjom smo pratili da li će biti više informacija o početku smanjenja otkupa obveznica koje se očekuje do kraja ove godine. Govor je umirio tržišta, naglašavajući da monetarna politika ne bi trebala pratiti tranzitorne inflacijske pritiske, te da početak dizanja kamatnih stopa nije u planu tako skoro. U eurozoni u kolovozu nije bilo značajnijih promjena po pitanju monetarne politike. Najviše pozornosti će i u narednom periodu ostati na tome koliko delta soj koronavirusa utječe na gospodarstva, te kako će se to odraziti na smjer monetarne politike, kao i programe otkupa obveznica. Važna tema također su i nadolazeći izbori u Njemačkoj, koji se održavaju krajem rujna. Utrka je tjesna, a ishod je važan zbog smjera gospodarske politike u narednim godinama, posebice s obzirom na odlazak dugogodišnje kancelarke Merkel. Interkapital dolar bond je u kolovozu zabilježio blagi rast prinosa sukladno kretanju cijena kraćih dolarskih obveznica CI regije kojima je fond najviše izložen.